mi želimo i mi namjeravamo nakon ovih izbora unaprijediti programe koji zadovoljavaju potrebe osoba s invaliditetom vezano za njihove zdravstvene potrebe, obrazovne potrebe, radne potrebe i stambene potrebe. To su ključne zapravo potrebe. Nastaviti sa, i sa programima pomoći u kući, deinstitucionalizacije, znači same skrbi za osobe s invaliditetom. I ono što nam je jako bitno zaporučiti jest da ne želimo voditi politiku gradsku prema osobama s invaliditetom koja je patronizirajuća. Znači, osobe s invaliditetom su akteri koji itekako mogu doprinijeti ovom društvu i tako ih trebamo i tretirati. Isto tako, u razvoju programa za osobe s invaliditetom ćemo se voditi time, onim sloganom ništa o nama bez nas, to jest da će osobe s invaliditetom donositi ključne i biti ključni partneri u donošenju odluka o programima za osobe s invaliditetom. Osobno, i to nema veze sa mojim poslom ili bilo čim drugim, podržavam Možemo i Tomislavu listu, a sad ću vam govoriti o jednoj temi, a koja se tiče osoba s invaliditetom. Da bi uključili osobe s invaliditetom u društvo i zajednicu, moramo ih krenuti zapošljavati. Imamo jako nisku stopu osoba s invaliditetom koja je zaposlena, a jako puno je njih na naknadama, na tuđim njegama i pomoćima. Samo ću vam jedan primjer iznijeti, a to je da, ne znam, osobna invalidnina je 1500 kuna. Pitam li vas, sve građane grada Zagreba, kako osobe s invaliditetom s tim novcem mogu preživjeti?